jako malo. Jako malo. Svejedno je u stvari, ja mislim da jesu malo više, za malog čovjeka vam je to puno, a za one koji još donekle može, pa ja mislim da nije to uopće da se ne može to spriječiti jer trgovci to sami rade. Puno je, ne idem u dućan toliko da ja i ne pratim to recimo jednostavno. U nekom je dućanu skuplje, u nekom jeftinije i tako se to kreće. Katastrofa se, šta snižu, ali opet drugi dan već povisno. Pa valjda nije loše. Nije to ništa loše. Ja vidim da oni to do sad dobro rade i vlada ne može spriječiti trgovce nikako da oni povisuju cijene. Koliko god se oni zauzimali za to sve ne mogu spriječiti.